U ime Boga, milostivog samilosnog. Neka je Božji selam na dobre Božije robove, na istinske postače. Zahvaljujemo Bogu što nam je pomogao da s vama, sestrama i braćom, imamo brojna druženja i da razmotrimo mnoge teme. Kada čovjek u Mubarek mjesecu Ramazanu uspostavlja odnos s Bogom uzvišenim, njegovo uvjerenje postaje jače. Jačanje uvjerenja uzrokuje jačanje morala čovjeka. Sve što su čovjekova uvjerenja ispravnija i jača, i čovjekov moral postaje čišći i profinjeniji. A kada čovjekov moral postane dobar, i čovjekova djela postaju dobra. Prema tome, oboje, i naša djela, i naš moral, zasnovani su na našim uvjerenjima. Zašto postimo ovaj Mubarek mjesec Ramazan? Postimo li za sebe ili postimo da drugima kažemo da postimo? Ili postimo da bismo poslušali Božju naredbu? Želja za hranom, pićem i sličnim stvarima postoji. Zašto postimo i ne obraćamo pažnju na te stvari? Zato što je Bog tako rekao. Zato što smo mi sluge Božije i taj Bog sa svom milošću, veličinom i ljubavlju želi da u ovom mjesecu u određenoj mjeri gladujemo. Zašto da gladujemo? Da bi nam ojačala duhovna snaga. Da bi nam ojačala snaga i da bismo pred ovosvjetskim problemima bili ustrajni i otporni. Ono što dovodi do jačanja ustrajnosti naspram problema nije fizička snaga. Mnogo je teškoća u ovom svijetu. Čovjek nekada zapadne u porodične probleme. Naprimjer, porodice imaju moralnih problema. Dešavaju se nedaće. Ponekad čovjek izgubi bližnje, oca, majku, brata, sestru, djecu. Njegovi bližnji odlaze od njega. Ponekad se desi poplava, zemljotres, nestašica, suša. Sve su to događaji koji se dešavaju na ovom svijetu. Nekada je čovjekova sudbina praćena tim stvarima. Šta je potrebno? Potrebno je strpljenje. U tim situacijama čovjek treba da se strpi. Ako se preda, brzo će oslabiti, brzo će biti srušen. Ali ako bude ustrajan, ako bude strpljiv, stvari će se sigurno srediti. Nekada neki obezvrijeđuju i sramote čovjeka. Govore mu loše stvari, optužuju ga. I to je dio određenja. Ako čovjek bude imao strpljenja, dobro će to podnijeti. Ali ako ne bude imao strpljenja i odgovori na isti način ili kaže nešto gore ili učini još gore djelo, to će mu biti problem u životu. U takvim situacijama treba se strpjeti. Kaže se da je strpljenje gorko, ali da ima slatke plodove. Da bi ubrao te slatke plodove, čovjek treba da podnese gorčinu strpljenja. A strpljenje je ostvarivo uz snažno uvjerenje. Ako vjerujemo da uzvišeni Bog čovjeku daje nagradu, da uzvišeni Bog pomaže čovjeku i da mu na sudnjem danu daje odgovarajući položaj, dakle, ako budemo imali ova uvjerenja, onda će naše strpljenje i ustrajnost biti veliki. Ali ako ne budemo imali ova uvjerenja i ako budemo mislili da je sve što postoji samo ovaj svijet, znači da nema Boga i da postoji samo ovaj svijet u kojem jedemo, odjevamo se, onda tu strpljenje nema smisla. Onda čovjek treba da se bori, da reaguje i odgovori na sve, da se ponaša kako god hoće i šta mu strpljenje uopće znači. Nevjerovanje čovjeka udaljava od strpljenja i ustrajnosti. Ali ako neko razmišlja i razumijeva svijet, ako upozna svijet, zna da postoji Bog, da je Bog koji je sve ovo stvorio, tome odredio i ciljeve. Zna da sve ima
svoj račun. Dobro djelo ima nagradu, loše djelo ima posljedice i kaznu. Strpljenje je jedna od stvari koju Bog voli. Sam Bog je rekao, samo oni koji budu strpljivi, bit će bez računa nagrađeni. Ako neko bude sklon strpljenju, dobit će nagradu bez računa. Nagrada koju dobije nema granicu i kraj. Čovjek s ovim uvjerenjima strpjeće se u teškoćama. Kada se strpi, postaje jači i nadvladava probleme. Ali ako bude nestrpljiv, problemi će ga nadvladati. U Mubarek mjesecu Ramazanu, u noćnim dovama i razgovorima s Bogom, jedna od stvari koju tražimo od Boga upravo je strpljenje. U ovim dovama kažemo, Bože moj, očisti me od loših i ružnih stvari, od nedostataka, od grijeha, očisti me od toga da u teškoćama koje se dešavaju nemam strpljenja. U ovom Mubarek mjesecu daj mi strpljenje u onome što je određeno da se desi. U Mubarek mjesecu Ramazanu jeste i noć Kadr. U noći Kadr određuje se čovjekova sudbina. Neka su određenja Božija, a neka su predata samom čovjeku, da čovjek sam donese odluku. To da čovjek može sam odlučiti svojom voljom, bez prisile, također je dio određenja. Jedan dio života nije u našim rukama, ali jedan je dio u našim rukama i zavisi od naše volje. Znači, Božije je određenje to da ljudi imaju slobodnu volju. Dakle, mi u noći Kadr obraćamo pažnju i na one dijelove svoje sudbine koji nisu u našim rukama i obraćamo se uzvišenom Bogu za to. Naprimjer, godina je sušna i molimo Boga da iz svoje plemenitosti pošalje kišu. Ili, na primjer, desi se zemljotres i onda molimo, Bože, svojom dobrotom i plemenitošću sačuvaj nas od patnje i nedaće. U ovim i sličnim prilikama čovjek čini dovu. Neke su stvari, međutim, u rukama samog čovjeka i on svojim rukama stvara nevolju. Ljutnjom poremeti porodicu. U ljutnji počini zločin i ubijstvo. U ljutnji uništi svu svoju imovinu. To su stvari koje se dešavaju čovjeku i u njegovim surukama. Ali u noći Kadr on i za ovo ponisno moli Boga, donosi odluku i kaže, Bože, ja donosim odluku da ću u narednoj godini biti dobar čovjek. Neću činiti prekršaje, neću potpaljivati vatru, neću pokretati svađe, neću vrijeđati druge, manje ću se ljutiti. Donio sam ove odluke, a ti mi se, Bože, smiluj i pošalji kišu svoje milosti. Ti učini da srca drugih budu milostiva prema meni. U njihova srca usadi ljubav prema meni. To je u tvojim rukama i ti to učini. Nakon ovakvog čina, šta god da se desi, to je čovjeku radost. Ako sam ispunjava svoje obaveze, ako ima strpljenja, i ako poštuje prava drugih, šta god da se desi, reći će da je to određenje. Glavno je da je on ispunio svoje obaveze, znači ima strpljenja. Kada se nešto desi, neće se naljutiti, niti razbjesniti. Neće sve uništiti i u potpunosti postati beznadežan. Ako čovjek nema strpljenja, zapada u beznadežnost i razočarenje. Posjedovanje nade znači posjedovanje strpljenja u poslovima. Posjedovanje nade znači strpljenje u tome da će se sve postepeno srediti. Onaj ko je razočaran, gubi strpljenje. Onaj ko izgubi strpljenje, postaje beznadežan. A beznadežan čovjek nije sklon djelovanju i govori da su trud i rad uzaludni. Vjeruje da mu Bog neće oprostiti, i to je ono beznađe koje šejtan želi. Šejtan čovjeka potiče na beznađe, a uzvišeni Bog čovjeku daje nadu, optimizam i strpljenje.
Ako Bog da, da vam u Mubarek mjesecu Ramazanu, Bog dadne najbolje od toga.